obznaniti kako će izgledati sljedeći set mjera i sigurno će konzultacije kao i u prethodnim vremenima biti sa svim onima koji su zainteresirani. Naravno, ugostitelji su tu poseban naglasak zbog njihove brojnosti i zbog toga što ove mjere izrazito utječu na ugostitelje. Hranitelji taj hranu kažu da su u nepravednom položaju. Revizirali, da li ste to imali nadu da im se to dozvoli? Pa što se tiče prvog, drugog, dakle, u sljedećim danima ćemo predstaviti kako će to izgledati detaljno, ali definitivno postoji određen prostor za razgovor, za dogovor, za, ako ćemo tako i reći, popuštanje. Međutim, prvo pitanje je pitanje epidemije, pitanje širenja epidemije, pitanje kako svaka od mjera relaksacije ili zadržavanja postojećih kriterija će utjecati na samo kretanje epidemije. Nažalost, preminulih je 27. I da li su to visoke brojke koje nas tjeraju na daljnji oprez, jer iako smo očekivali da će brojevi preminulih početi padati još i ranije, to se nije dogodilo. Međutim, među onima koji se novo hospitaliziraju, ipak u ovom trenutku nema toliko teško kliničkih slika. U samoizolaciji je 15.702 osobe. Nešto o novoj varijanti virusa. Da. Jučer na znanstvenom vijeću Europske komisije bilo je razgovora o toj temi. Europa je zabrinuta zbog pojave novih varijanti virusa i ono što je preporučeno, veći broj sekvenciranja genoma. To je ono što planira i Hrvatska, dakle planiramo veći broj sekvenciranja genoma i to poglavito u dvije situacije. U situaciji kad negdje se pojavi veći broj novozaraženih, kao što znate da smo imali žarišta u Varaždinskoj i Međimurskoj županiji, kada je iznenada porastao broj novozaraženih. U takvim, dakle, situacijama je preporučeno sekvencirati veći broj bolesnika, za što će Hrvatska biti spremna. I još je jedna situacija, a to je ukoliko neko dolazi iz zemalja koje su procijenjene kao veći rizik u ovom trenutku Južnoafrička republika i Velika Britanija, Ujedinjeno Kraljevstvo. Dakle, ako neko ima simptome, apsolutno je potrebno testirati ga i to je upravo ono što su slovenski kolege napravile. Oni su jednog bolesnika koji je došao iz Velike Britanije testirali u Mariboru, sekvenciran mu je genom. Međutim, u ovom trenutku još nema definitivne potvrde da se radi o novoj varijanti virusa, jer nisu uspjeli sekvencirati čitav genom. U Ministarstvu pravosuđa i uprave, dakle, suočavamo se s tim izazovima u dijelu dugotrajnosti postupaka ili velikog broja neriješenih predmeta godina na svim sudovima u Hrvatskoj. Dakle, cilj nam je da ih sljedeće godine sve riješimo i izradit ćemo akcijski plan za svaki pojedinačni sud. Razgovarali smo sa svim predsjednicima sudova. Uz taj dio neposredne komunikacije s predsjednicima sudova, jer držim da su predsjednici ti koji trebali voditi najviše računa o tome, o trajanju tih postupaka i utjecati na suce da se angažiraju više na pojedinim predmetima. Na tome najoptimalnije, odnosno način izvođenja nastave zaista je u ingerencijama ravnatelja. Bitna stvar je koju mi kontroliramo da je nastava počela kako je dogovoreno i da se ona odvija po planu, odnosno po izviđenom kurikulu kako je jednako tako preporučeno. Ono što vam mogu odgovoriti da smo mi naravno takvu stvar komunicirali prema Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo i prema Ministarstvu zdravstva i da su oni u svom planu cijepljenja koji je prošao javnu raspravu i donesenje kao takav i prudnoćem uvrstili prosvjetne djelatnike, po redu sluta sada više, ne znam točno, mislim da su u drugoj kategoriji ili tu negdje, i o tome definitivno vode računa kao o važnoj skupini u smislu odvijanja nastavnih i odvojnih procesa. Da će se usvajati samo isključivo amandman Kluba zastupnika HDZ-a, analiziraju se prijedlozi i biti će možda još i koje drugo izdavljeno. U SDP-u sad likuju da su oni pobijedili jer su morali prihvatiti amandman o 100% obnovi Siska. Rekao sam jučer predsjedniku kluba, predsjedniku stranke i saborskim zastupnicima iz redova SDP-a konfuziju kako su se složili unutar samog kluba i stranke, nek se sami popravljaju, mi ćemo izaći sa konačnim prijedlogom zakona i takav će se primjenjivati.